Sada ću vam pokazati kako sami možete spojiti strujne žice na svoju indukcijsku ploču za kuhanje. Dvije mosne pločice postavite kako je prikazano u videu, tako da se spoje brojevi 1, 2 i 3. Ovaj slučaj vrijedi samo za EU tržište. Spojite zaštitu za kabel i umetnite žice u utore pa dobro pritegnite. Smeđa naponska žica oznake L ide u utor broj 3 ili u utor sa oznakom L. Neutralna žica sa oznakom N ide u utor sa oznakom N. A zeleno-žuta žica ide u utor sa oznakom za uzemljenje. Raspored žica može varirati od uređaja do uređaja. Na kraju vratite na mjesto zaštitu za kabel.